Ako ste ikada koristili običan super trend, već znate problem. Kada tržište čisto trenda, osjećaj je nevjerojatan. Ali u trenutku kada cijena počne nasumično kretati, dobivate kasne ulaze, stalne preokrete i signale koji umiru u sekundi kada uđete. Ono što nam zapravo treba nije samo smjer, već kontekst. Moramo znati koliko je jak pokret uistinu, kada je cijena prenapeta i kada povlačenje zapravo ima smisla za trgovanje. To je upravo ono što rješava ovaj novi supertrend oscilator. Umjesto da samo mijenja boje, on mjeri koliko je cijena udaljena od supertrenda i pretvara tu udaljenost u oscilator prilagođen volatilnosti. Dakle, ja sam u TradingViewu i tijekom ovog videa koristit ću vremenski okvir od 1 sata kako bi zamasi bili lako čitljivi. Nakon što otvorite novi graf, kliknite ovdje na indikatore i potražite supertrend oscilator od Chart Prime i dodajte ga na svoj graf za trgovanje. Čim se učita, dvije se stvari mijenjaju. Na glavnom grafu vidjet ćete supertrend vrpcu koja prati cijenu. U bikovskim fazama svijeće i vrpca izblijede u nježnu sivo-žutu boju, a u medvjeđim fazama sve prelazi u crveno. To miješanje boja omogućuje vam da čitate trend i zamah izravno na cijeni, ne buljeći u dodatne linije. Uz pomoć ovog indikatora ne nagađate. Možete jasno vidjeti snagu trenda, iscrpljenost i pomake zamaha na bilo kojem tržištu i bilo kojem vremenskom okviru. Pa dopustite da vam pokažem kako. Ispod grafa vidjet ćete oscilator kako se kreće iznad i ispod nulte linije. Kada je cijena iznad supertrenda s jakim uzlaznim zamahom, oscilator se diže iznad nule s toplim gradijentom. Kada je cijena ispod supertrenda i zamah je medvjeđi, pada ispod nule u tamno crveno. Blizu vrha i dna primijetit ćete ekstremne zone. Kada oscilator uđe u te zone, kretanje se smatra prenapetim u odnosu na osnovnu liniju supertrenda. Također ćete vidjeti da se pojavljuju dijamanti. Dijamant nakon potiska u gornju zonu, praćen okretom prema dolje, signalizira medvjeđu iscrpljenost. Dijamant nakon dubokog pada i okreta prema gore signalizira bikovsku iscrpljenost. Iza kulisa logika je jednostavna. Izračunava se normalan supertrend pomoću ATR-a, zatim se mjeri udaljenost između cijene i tog supertrenda, normalizira prema volatilnosti i zaglađuje u oscilator. Prije trgovanja držimo postavke čistima. Otvorite postavke ovog indikatora. Otvorite karticu ulazi, ostavite supertrend parametre na zadanima za ovaj vremenski okvir i zadržite zaglađivanje oscilatora na HMA. To je važno, jer HMA brzo reagira bez da postane bučan. Na kartici stil zadržite bojanje svijeća, vrpcu, gradijent oscilatora, nultu liniju, ekstremne zone i dijamante sve omogućene. Svi su važni za ispravno čitanje zamaha. Sada dodajemo još jednu stvar, filter višeg vremenskog okvira. Za to ponovno otvorite karticu indikatora. Dodajte standardnu EMA iz TradingViewa, ovu. Nakon toga otvorite postavke indikatora i postavite je na 300. Na kartici stil postavite je na bijelu i malo deblju. Ovo su sve promjene koje ćemo napraviti za ovaj indikator. Ova EMA 300 je naš kompas trenda. Kada je cijena iznad nje, tražimo samo kupnje. Kada je cijena ispod nje, tražimo samo prodaje. Samo to uklanja ogroman broj loših trejdova. Sada sve funkcionira zajedno. EMA 300 pokazuje veliki trend. Supertrend vrpca pokazuje aktivni zamah, a oscilator pokazuje snagu i iscrpljenost. Prođimo kroz primjer kupnje. Osjećate li da svi oko vas imaju koristi od umjetne inteligencije, ali nemate pojma odakle početi? Nemojte više čekati, počnite danas. Naš besplatni bot za trgovanje jednostavan je za korištenje, pokreće ga umjetna inteligencija i može vam zaraditi do 1% profita svaki dan. Već se pridružilo preko 50.000 članova. Sada kliknite donju poveznicu da biste dobili besplatan pristup. Ovo je vaša prilika da iskoristite snagu umjetne inteligencije i napravite korak prema financijskom poboljšanju. Prvo, cijena mora biti jasno iznad EMA 300. To nam govori da je veći trend bikovski. Zatim, supertrend vrpca treba biti ispod cijene i svjetlo smečkaste boje, kao ovdje, pokazujući bikovsku kontrolu. Sada čekamo povlačenje.
Na oscilatoru to izgleda kao da zamah hladi i pada ispod srednje linije, ponekad duboko u crveno. Na cijeni, vrpca i svijeće na kratko postaju crvene dok se tržište povlači. Upravo to želimo. Još ne kupujemo. Čekamo da se povlačenje završi. Signal za to je kada se vrpca vrati u bikovsku boju. Svijeće slijede. I oscilator se zakači prema gore s donje strane, često ispisujući bikovski dijamant. To nam govori da je pritisak prodaje iscrpljen. Umjesto da jurimo prvu bikovsku svijeću, čekamo duže. Čekamo mali ponovni test, retest, prema vrpci. Cijena se spusti natrag prema vrpci, bez ponovnog prelaska u crvenu boju. I kada se taj retest održi, čekamo formiranje jake bikovske prožimajuće, engulfing, svijeće. Sve bi trebalo biti točno kao što se dogodilo ovdje u ovom primjeru. Kada se zatvori, to je naš ulaz. Stop loss ide odmah ispod vrpce i dna prožimajuće svijeće, a take profit se postavlja na otprilike 1 do 1,5 rizika. Ili možete postaviti i više, ovisno o vašoj strategiji upravljanja rizikom. Sada okrenimo to za primjer prodaje. Dakle, za trade prodaje, cijena mora biti ispod EMA 300, što nam govori da je veći trend silazni. Super trend vrpca se nalazi iznad cijene i crvena je. Zatim čekamo bikovsko povlačenje. Na oscilatoru zamah gura prema gore prema gornjoj regiji. Na cijeni svijeće i vrpca na kratko prelaze u bikovsku boju. Opet, još ne trgujemo. Čekamo da povlačenje ne uspije. Kada se vrpca vrati u crveno, baš kao što se ovdje dogodilo, oscilator se počne kotrljati prema dolje s gornje strane, često s medvjeđim dijamantom. To je naš signal. Kao i prije, ne jurimo prvu crvenu svijeću. Čekamo mali retest od vrpce odozdo. Ne mora je dodirivati svaki put. Ako se približi vrpci i dobijemo medvjeđu prožimajuću svijeću, možemo ući u prodaju na zatvaranju svijeće. Stop loss ide odmah iznad vrpce i vrha prožimajuće svijeće, a cilj je opet 1 do 1,5 rizika. Jednostavno i lako, svakako isprobajte i podijelite svoje misli u odjeljku za komentare. Ako se super trend više puta preokrene, ali cijena nije na pravoj strani EMA 300 i oscilator ostaje blizu nule. To je mrtva zona. Bez EMA, filtera i konteksta oscilatora, većina trgovaca bi ovdje pretrpjela višestruke gubitke. Potpuno se držimo podalje jer nema snage, nema napetosti i nema jasne pristranosti. Samo to štiti vaš račun i vaš mentalni sklop. Ovo možete učiniti još snažnijim dodavanjem jednostavne strukture. Kupnja koja se podudara s dnevnim suportom puno je jača od one usred ničega. Prodaja koja je usklađena s otporom višeg vremenskog okvira ima veći follow through. Super trend oscilator ne zamjenjuje kretanje cijene, price action, već ga poboljšava. Kao i uvijek, ovo nije financijski savjet. Testirajte ovu strategiju, pregledajte je u prošlosti, forward testirajte je s malim rizikom i pobrinite se da vam odgovara. Nijedan sustav ne pobjeđuje stalno, ali kada se trend, zamah i struktura tako poklope, prednost postaje vrlo jasna. Ako vam je ovo pomoglo da razumijete super trend na potpuno drugačiji način, ostavite like, a ako želite više ovakvih potpunih analiza indikatora, pretplatite se da ne propustite sljedeću. Hvala vam što ste gledali video do kraja, vidimo se u sljedećem videu.